svaki dobili odluku da se mi grad jedna razmišlja natječaj za novu vijeku je direktoricu, odnosno novu upravu ZET-a. Znači, biti će razmišljen natječaj, na isti sličan način kao što smo razmišljen natječaj za tri člana uprave holdinga, kad govorimo o novom direktoru, odnosno direktorici, odnosno upravi ZET-a. A što se tiče novih troje člana nadzornog odbora koje smo imenovali, troje stručnjaka, stručnjak za javni prijevoz, stručnjak za trgovačke radove i imovinsko pravo, javne nabave, te stručnjakinja za poreze i financije. To su troje novi članova nadzornog odbora i ponavljam, ono što je još bitnije, jest da kraj tjedna ćemo raspisati javni natječaj za novog direktora, odnosno direktoricu ZET-a i tu isto tako pozivam sve zainteresirane građane koji će ispunjavati uvjete i mislim da mogu dobro voditi ZET-a, odnosno bolje ga voditi nego što je do sada bio slučaj, jer očito da je ZET-a opterećen velikim problemima, da to je učinjeno da se taj javni natječaj